Do 35. godine trebao bi imati vjeru. Ne slijepu, ne naivnu, već onu tihu, unutarnju. Vjeru u bolje sutra. 1. Ništa ne traje zauvijek. Ni bol, ni tuga, ni teški dani. I najduža noć jednom završi. 2. Ti si preživio sve dosad. Svaki pad, svako razočaranje, svaku izdaju. To znači da u tebi ima snage koju ni ne vidiš. 3. Ne moraš znati kako će sve ispasti. Samo vjeruj da ćeš biti dobro. Korak po korak, dan po dan. I stići ćeš. Ako te ove riječi dodiruju, prati me za još ovakvih poruka koje liječe dušu. Sad nastavljamo. 4. Ljudi te mogu napustiti, ali ne napuštaj sam sebe. Ti si jedina konstanta u svom životu. 5. Najveće promjene dolaze kad misliš da je gotovo. Ponekad se sve mora raspasti da bi se složilo na bolji način. 6. Vjera ne znači da nemaš sumnji. Znači da ideš dalje unatoč njima. Jer znaš da negdje tamo čeka svjetlo. 7. Bolje sutra ne dolazi samo od sebe. Gradi ga danas s vjerom, trudom i hrabrošću. Zaslužuješ život u kojem nećeš samo preživljavati, nego disati punim plućima. Ako još vjeruješ u bolje sutra, napiši vjerujem u komentaru. I zapamti, najtamniji trenutak je onaj prije svitanja. Drži se, svitanje dolazi.